Rijeka je turistički ponovo narasla. Obrađeni su rezultati za prvih 8 mjeseci ove godine i u gotovo svim rubrikama predznak je plus. U prvih 8 mjeseci ostvarili smo 12% više turističkih dolazaka i 21% više noćenja, gdje možemo biti više nego zadovoljni da je 85.000 turista boravilo u Rijeci ovih prvih 8 mjeseci i ostvarili negdje oko 190.000 noćenja. Ako se nastavi ovako, a trebalo bi, na kraju godine slavit će se novi turistički rekord. Rijeku najviše vole Nijemci i Italijani, koji su i najčešći gosti, a zanimljivo i struktura gostiju je sve mlađa. Što govori o tome da Rijeku, odnosno urbane gradove, posjećuju mlađi turisti koji dolaze češće i zadržavaju se kraće? I još je jedan razlog pomlađivanja riječkih gostiju, a to je privatni smještaj koji u Rijeci doživljava pravu ekspanziju. Praktički ovo prva godina u povijesti da je u 7. i 8. mjesecu broj noćenja ostvaren, veći broj noćenja u privatnom smještaju nego u hotelima. To govori o velikom rastu privatnih iznajmljivača, broju privatnih iznajmljivača, gdje danas Rijeka ima već preko 1100 kreveta u privatnom smještaju. Tako se od turizma u gradu izgleda može i dobro živjeti. Rijeka je i član udruženja turističkih gradova koji broji 120 članova, a u tom društvu Rijeka je najbolja i to po turističkom rastu. U periodu od 2011. do 2015. Rijeka imala najveći rast turističkog prometa od svih 120 gradova i to stopu od 19,8%, što zaista je izuzetan rezultat. I to se sve ne događa slučajno. Iako Rijeka nije grad koji će svoje gospodarstvo bazirati na turizmu, istaknuto je na konferenciji za novinare. Sve je to rezultat jednog promišljanja. Između ostaloga radili smo i brojne strategije u kojima uvijek turizam dobivao posebno mjesto kada govorimo o gradu. Rijeka ima što za pokazati, rečeno je, a to su prepoznali turisti, ali i privatnici. Dok su se naravno neki smijali nastojanjima da Rijeku učinimo turistički atraktivnom, poduzetnici su to prepoznali, pa eto tako danas u Rijeci imamo 15 hostela. Do pred dvije, tri godine imali smo samo jedan. A broj kreveta nastavit će rasti i to zahvaljujući izgradnji hotela u kompleksu Benčić, stavljanju u primjerenu funkciju kampa Prelog, te izgradnjom resorta na Kostabeli, gdje bi radovi trebali početi krajem ove ili najkasnije početkom sljedeće godine.